Glava 35. Radovat će se tome pustinja i zemlja sasušena, veselit će se pustoš i procvjetati kao ruža. Procvjetat će obilno i veselit će se radujući se i popjevajući. Slava Libanska daće joj se i krasota Karmelska i Saronska. Ta će mjesta vidjeti slavu gospodnju, krasotu Boga našega. Ukrijepite klonule ruke i koljena iznemogla utvrdite. Recite onima kojima se srce uplašilo, ohrabrite se, ne bojte se, evo Boga vašega, osveta ide plata Božija, sam ide i spašće vas. Tada će se otvoriti oči slijepima i uši gluhima otvorit će se. Tada će hromac skakati kao jelen i jezik njemoga pjevaće, jer će u pustinji provreti vode i potoci u zemlji sasušenoj. I suho će mjesto postati jezero i zemlja sasušena izvori vodeni. U stanu zmajevskom, po ložama njihovim, bit će trava, trska i sita. I ondje će biti nasap i put, koji će se zvati sveti put. Neće ići po njemu nečisti, nego će biti za njih. Ko uzide njim, ni lud neće zaći. Neće ondje biti lava, ni ljuta zvijer neće ići po njemu. Niti će se ondje naći, nego će hoditi izbavljeni. I koje iskupi Gospod, vratit će se i doći u Sion pjevajući, i vječna će radost bit nad glavom njihovom. Dobit će radost i veselje, a žalost i uzdisanje bježaće.